Dojenje je jedan od najznačajnijih faktora u razvoju djeteta. Osim toga, korisno je i za samu majku, tvrdi primarius doktor Azra Pašalić, specijalista pedijatar. Koristi za dijete su što su djeca pronađeno je zdravija i pametnija koja doje, a majka je također sa dojenjem uspjela da naučno je dokazano da žene imaju manje karcinoma dojke koje doje. Osim toga, u periodu dojenja vrlo se brzo lakše maternica vraća na svoje mjesto kada dijete doji. Rijetki su slučajevi da majka ne može dojiti, ali zato se često dešava da ne žele. Zato ih je, prema riječima doktorice Pašalić, potrebno edukovati o tome. Majke se boje, porodica je tu, svi kažu dijete plaće, gladno je, dajte mu nešto i tako dalje. Znači, nema žene koja ne može dojiti, samo ako pozitivno bude se ona nastrojena, ona i njezina porodica. Osim toga, nema lošeg majčnog mlijeka. Žene se boje da je mlijeko tanko, debelo, ovako, onako. Znači, nema lošeg majčnog mlijeka. Preporuke Svjetske zdravstvene organizacije su da prvih 6 mjeseci treba isključivo dojiti bez dodavanja druge vrste hrane i napitaka.